I šta se desilo, ja sam juče, ali tako? Da. Juče, nije znao da će Maja to vidjeti, pa onda je da se ispegla malo. Zašto si ovo uradio, Filipe? A Maja mi nešto na krevetu... Maja si sad smena silu, Maja mi ja, kako te rekao, znam te ja. Ja bi se sprdali tad u tom trenutku. Pa dobro, tebi smeta i da pomene ime Dalila, a ne da se sprda s Dalilom. Pa ne bi se ja odreagovala posle toga ovako da... A što ovo ti ne smeta? Pa bilo mi je smiješno da smo se sprdali. A smeta ti kad komentariše Dalilu za stolom? Pa smeta mi kad je nešto nenamjerno, kad radi onako kako u tom trenutku osjeti, a ja osjetim da to nije u redu. Pa zašto si mu zamerila onda ovo? Ne, ja sam rekao kako si ti klošar u sprdnji, ja sam videla što će onda radi, ja sam rekao kako je slučajno... Što si ovo radio? Aj počeo Maju posle tebe. Rekao sam da idem, nešto mi je pregovarala da gledam prema tamo, ja kažem čovječe, ni ne vidim ju sa kreveta, od onih silnih kreveta, ljudi, jastuka i svega. I ja kajem, hoćeš sad da odem tamo na krevet? Aj, kaže ona, jel smiješ? Ja kajem, otići sad na krevet, pa ja bi te ubila. I ja odem tamo i ona gleda i kao, da, cimnem, kao da ću doći. Poslije toga smo se raspravili, zamjerila mi i danas je to spominjala, a zna da je, ono, vidjela je, znala je cijeli scenarij, zajebavali smo se i zajedno sa njom. I to je to, ja sam joj rekao da neke stvari koje ja želim, mene ne može spriječiti niko, pa ni ona. Rekao sam, sada hoću ići na krevet tamo, ja bi sad otišao, ne možeš mi spriječiti. Ona kaže, ajde, kao ovo ono i tako sam to cimu napravio, kao da bi došao na krevet, ona je spavala, nije ni vidjela, ja se vratio nazad i to je to. Meni to bilo smiješno. Ajde čuvaj Dalilu. Ma nemam komentar, debil. Šta da komentarišem ovo? Nisi ni čula, nije ti niko pravila. Kako da čujem, sad vidim prvi put, još ja govorim Marku, ovo je bilo ono jutro kad je... priča ono da me voli kad Marko govori ne, ovo je bilo juče. Juče. I onda sam tek shvatila kad sam vidjela Maju i Jana mi sad kaže da je imao tu majicu na sebi juče, tako da... Pa da. Ajde čujemo Janjuša. Janjuša, čujem tvoj komentar na ovu. Na ko? Na ovu? Da. Pa evo, ja ću reći sad, dobro reče Milane, Maja se ovdje smije njoj sad ovo zebancija. Ne smije, Maja se ne smije sa ovdje. A zamera mu... A zamera, ne znam ti nija kakve banalne neke stvari, sad je njoj ovdje smiješno, ona je dobila šta je htjela danas, kako se zove, to se rešilo seksom i sad je ona srećna do ujutru ili do noća gdje ćemo opet vaditi oči, gdje će opet nastajati ono što je nastajalo i to će trajati svaki dan. Do kraja realitija. Izvini, Majo, ali tebi ovo sad smiješno. Ti njemu zameraš kad sjedne, kad rešava odnos... Kad ti si njemu zamerala odnos... Izvini, Majo, ti si mu zamerala gdje pogleda Dalilu, gdje odnos nije završen. Najbrutalniji odnos koji ikada bio u Zadruzi, da on ne smije da progovori ili da kaže o Dalili bilo šta. A tebi ovo smiješno sad što je... Ovo nije Maja smiješno. Da, ja mislim da ti nije Maja smiješno. Ona može sad da kaže, ja znam da nije. Nije ona je meni zamjerila jako, to je mi smo svađali poslije toga oko toga. Njoj kasnije je došlo do glave da ta zajebanca... Tako je bilo i sa tobom sve što se tad ovo ispričao, isto ti je bilo sve. Pa isto, tako će biti i sa carom. Pa to i ovo nanovo i tako do kraja će ti realitija biti dok neko ne izgubi glavu. Ili dok ne izgubi sve. Tako će biti i ovo što sam i rekao Filipu. Danas sam mu zaboravio da nakažem da kad sam mu govorio neku stvar... Ona vas... kao nekako u robstvu drži. Spava sa vama, imate seks i onda posle kaže ti si mene iskoristio. Da, ja Milane ne mogu da objasnim taj osjećaj koji sam ja doživio. Filip, Milane, evo reći ti, Filip ne zna uopšte, mislim on je... Malo prije sam htio da kažem, da se ne dođe. Kada bi Filip sad morao da bira, ja ga znam, odlično, slušao sam malo prije te komentare, znam ga ja. Kad bi morao da bira sad u ovom trenutku, a mora da bira sa kim će da provede ostatak života, šta mislite vi sa kim bi on izabrao? Sa Dalilom. Sa Dalilom. To ti garantujem. Filipe, pa znaš da bi... Da. Pa ne, ok, da li misli neko sa Majom? Stare, da li misli neko sa Majom? Sad svat novina. Evo ovako sad, ja Filipa i razumijem. I poznaješ. Maje, znači... Ovo što je Filip i sve iste, Milan, mene jutro stomak zabolio. Ne znam da li da plaću ili da smijem. Da Bog da crko, tačna situacija, kaže, Filip kaže, ja ništa nisam uradio, nisam kriv. A ona mu kaže, kriv si. I nema nisi jesi, druže, kriv si. Nema, tako je. Možeš da ne znam ti šta, kriv si. E, sad ćeš da vidiš. Mogu ja. Da, tako da... E, sad ćeš da vidiš. Jes. To ne isto ko... I rekao sam, Milane, da li će on moći da izdrži to sve? Zamisli ti, ja sad... Ne, ne, ne. Mislim da je naletela na drugačiju osobu od tebe. Pa jeste, jeste, iskreno, jeste. Ali dokle će... Samo bi ti to trpeo 2 godine, Nikoliš. Ma ne bi, ne bi mogao to izdržati niko. Iskreno, ja se ne lažemo, ne bi mogao... Pa zamisli, to će ti biti sad polako dok se ona zaljubi 100% u Filipa, polako dok ga i zavoli onako kako treba. Znači, ako sjede ovdje 2 djevojke i ti izlaziš iz garderobera, ti ne možeš ovuda da prođeš, nego moraš da ideš oko šanka. Kroz pušionu. Oko šanka, kroz pušionu. Prave... Ne, Majo, to je tako. Maja voli kad ti pričaš o njoj. Ali nije, to je tako, nema tu. Jednostavno je tako i tako će biti do kraja. Maja, kad je ušla ovdje sa šeširom Odesanke Maksimović, mislio si da se ona promijenila, da je to sad... Nemojte vi mene da menjate, menjajte vi sebe. Ne, ne, pa okej, ja ti pričam. Ima i tu istine. Pustite mene. Ovdje ne možete, ništa, probajte sa sobom. Mogu ja da pričam o ovom. Ovdje nema, menjajte... To je prva pametna koju sam čuo za života. Maja, ima i tu istine. Ovo se neće promijeniti. Majo, prelepo izgledaš. Hvala, Milane, također. Ajde, čuvaj tebe, Majo. Evo i bivši je dao elaborat na ovaj videoklip i da čujemo sada tebe i ja ću samo da malo vode popim, pošto sam preslušio koji... Naravno, pa... Izvoli, Majo! Da, pa znaš kako, što se ovog klipa tiče nije meni naravno bilo u tom... Sad mi je bilo smešno zato što sam pretpostavljam... Tako je, sad ti je smešno jer znaš. Da, do nekada da može da bude pušten, što je logično, jer u tom trenutku Filip onako zna meni dosta stvari da zameri, a radi mnogo gore. Tako da, što se Janjuša tiče ovog njegovog izlaganja... Zamisli si sela kod Janjuša. Pa jesi. Pogrešio si to da, kada kaže onda... Maja, kad se bude... Žena sve seksom rešava nešto i pesnicama. Samo da kažem, kad se... Možeš, neću te ja prekidati. Kada to spominje 2 djevojke pa prolaz ovo, ono, to nije tako. Ja, dok neko... Samo da objasnim o čemu pričam. Kada meni neko ne da povod da ja budem ljubomorna i ne radi stvari koje meni smetaju, samo možda ima vrlo lep odnos kao što sam ja imala prošle sezone, sad da ne navodim. Sa čorbom. Tako je, to sam baš pričala i sa Filipom. Da, ali to je bilo zanimljivo, on je isto radio neke stvari. Zato ste se i napolju ponovo. Danas sam zaboravio da kažem, znate zašto je bilo sa čorbom tako bez štipanja? Zato što se čorbe nije zaljubio nju. Ne. Kog to kaže? Evo ovako zašto je bilo. Taj odnos... Ma ne, da hoću pisati što. Evo zašto ti, Majo, nije bilo. Ona je ušla u taj odnos posle mene da bi u tom trenutku bilo kako ona nije ovakva. Ma nije tačno. Ona je trpljela, vidi. Ona je mogla da trpi. Vidi, ne znam ništa. Da se on grli ovdje sa svim djevojkama, da ovo... Ali nije htjela da pokaže, razumiješ da je to... Zato što je napolju bio taj odnos isti koji se nastavio ovdje. Ali on stano govori, Filip, ovo je ništa šta je bilo napolju, a kaže imali idealnu vezu napolju. Pa šta je onda bilo napolju ako je ovo... Tornado! Bilo je finih momenta, nije stalno bilo... Dobro, i ovdje ima finih momenta kad imate seks. Pa dobro, iskreno da ti kažem, Milane, ako sam ja toliko loša, ne znam što oni traže sa mnom. E, upravo. Znaš, vrlo je jednostavno... Ti si njihov izbor. Naravno, svak snosi posledice, ja snosio posledice izbora. Ali i vrlo zanimljivo je kako posle toga, znaš, posle nekih određenih situacija kada prođu... Dođi tamo da te čujem malo bolje. Da. Uglavnom se negde vrate. Znaš, sad zavisi u dozi da li ja to dozvolim ili ne. Mislim, evo, konkretno i Filip koji je bio sa mnom napolju pa je ovdje imao veze pa se onda opet vratio kod mene. Znači, očigledno nije problem u meni. Kod mene je sve vrlo transparentno. Imate crno na belo, pa kome se sviđa, kome se ne sviđa. Znaš šta i čeka. Žao mi je, to sam ja. Kome se sviđa, kome se ne sviđa, opet će mu se sviđati. Mora da mu se sviđa. Mora da mu se sviđa, tako i mora i Filipu da se sviđa. Moj odnos sa čorbom, ne bih se složila sa Janjušem da je to bilo iz inata, pošto mi je to toliko nametnuto. Majo, nije iz inata. Ti si rekao da je iz inata. Nije baš tako, ali nije iz inata, ali ti si takva, džaba ti kod naleti. Pa ne bih, ja sam samo bila onakva kakva jesam i radila sam stvari. Kada meni ne daš povoda, ja ću da budem najdivnija na svetu. A ako mi daš povoda i ako mi nešto zasmeta, ja reagujem kako reagujem. Ne slažem se da je to ispravno i prosto, ne znam ko mi je skoro rekao... Marko Smokčić. Ne, Marko Smokčić, ne ide mi uopšte... Ne, gledam, on gleda pa... Da li mislim da mi je Sanja to rekla ili ne znam ko? Sanja sigurno, ako je pametno, Sanja. Da mi to uopšte ne ide uz... Ne, ja sam rekla da možda nije u njoj problem. Uz moj izgled, uz moju onako... Taj tvoj umili izgled. Tako je. Da, rekla mi je, bravo, Aleks, da uz moj izgled i uz moj samu pojavu ne ide to ponašanje. Meni je zaista žao što ne znam da se foliram i što verujem je da su ovdje mnogi imali raznorazne situacije u svojim vezama i u svom životu, ali ja to radim ovdje pa onda transparentno imaju pravo da komentarišu. Žao mi je, ne mislim da je to lepo što sam ja reagovala na Filipa kako sam reagovala, ali isto tako nije ni lepo da on radi neke stvari, a da od meni zamera mnogo manje, po mom mišljenju. Čije su nedela veća? Pa, zavisi ako uzmemo, ja ne mislim da sam bilo šta loše uradila, možda nisam trebala u tom smislu, ali nije bila loša namera. To sam ja sam takva vrckava. Što sam ubio čovjeka, izvini, nije bila loša, dio sam goluba skinut. Nije bila loša namera. Gore na grani, ali sam pogodio, ne znam, Irmu, posle čela sam ju objerio. Ali dio sam gore kada gardelac neki bio na grani. Na kraju divno stresu. Tebi je drago, ne mislim da sad ti njega nešto voliš, Milane, ne, slušaj da ti kažem, znaš o čemu se radi. Zato što ne možeš kad ja pričam da... Mogu, ti si meni hit i mnogo te volim. Ali znaš o čemu se radi? Pa ne, zato što sam iskren. Ne, što stvarno, ja da nešto hoću i kad zacrstam, to je kraj sveta. To je tako ili će biti karambol, kako i da ono je ono moj klip. Ali, ne, zaista... Kako ti izgledam sad kad ovako Janjuš ustane i komentarišete? Šta vidiš u njegovim očima? Pa ne bih, Milane, da komentariš na tu temu, iskreno. Nemoj, Maja, ako ti ne odgovara, nemoj. Ne, zaista ne bih da komentarišem to i da onda ljudi komentarišu kako ja posle toga su... Meni suze u očima, neke emocije i to... Dobro, bile su. Pa dobro, kad su određene teme... Marko, da je nastavio, Đedović raspakala bi se. Kad su određene teme u pitanju, naravno to sam ja i rekla Filipu, ne mogu ja da budem ravnodušan i on neko s kim sam ja bila 2 meseca, ne znam ja koliko. Nije on tebi ljubav za 1 dan. Ali svako je krenuo svojim putem, tako je najbolje za sve i ja zaista nemam potrebu. Uvela je Milana jednu novinu ove godine, to moramo da primetimo. Koju? Pa vatanje za muda, mene nikad nije uvela. E, to je novo, stvarno, Maja. To je stvarno novo. Ja sam znao i ove napolju nije isto. Instalirala novi software. Molim vas da koristite... Nije mi uvotela, meni je samo skidala kač. Ti si bog. Ali kako je on čuo za tu novinu? Kako si ti to čuo? Šta? A što urlo car, pa dobro. Da, ovdje je bilo danas. Palila šport. Druž, ja mislim da narod nije dobro kad gleda od ovdje. Okej. Ja mislim da je napolju bilo slavlje kad je Maja ulazila. Irma, šta misliš da li je car hteo da se ovo čuje i vidi, sad što je uradio sa Dalilom dok je spavala. Što je, okej ljudi, što je seo baš kod Dalile dok spava i što je baš Maji zapretio sa tim? Pa vjerovatno, Milane, zato što shvata i zna negde podsvjesno da postoji mogućnost i vidi vjerovatno da Maja još uvijek gaji neke emocije prema Janjušu i zbog toga je i odradio taj potez. Ja sam s Majom 2-3 puta razgovarala, ona je meni sama rekla upravo si ti, on je folirant, on sad pravi situaciju da prebaci loptu, da izmisli neku novu sitnicu. A to sam ja i njemu rekla, da. Nešto novo da se desi. Tiše ljudi! I da me ostavi da bi krenuo dalje, a zapravo je pozadi na nešto drugo. Iskreno, ako posmatrajući ovako, ja sam gledala danas Majino ponašanje i sve koliko je zapravo... Kao da joj je nostalgija, samim ovim ponašanjem kao da ostavlja mogućnost da ga je udara nostalgija za cijelim tim odnosom koju je imala zajedno sa Janjušem. Znači jednostavno dok ga posmatra ta energija koja se osjeća između njih, evidentno je to da joj fali i ta njihova... Da li ti znaš da je Maja ovde ustala i govorila da je njoj Janjuš najlepši čovjek na svetu? Pa vjerujem. Dobro, u tom trenutku vratno njoj je bilo. Pa vidim, Milane, ja vjerujem tim očima kako... I onda zoomiraju Janjuša i... I ono kao zaprepašćuju se. Ali sad ću ti reći nešto. Ja vjerujem, zaljubljena žena, ljudi to ne znaju, kada bi ljudi gledali našim očima muškarca našeg, da je on zapravo nama najljepši u tom momentu, niko ne bi to mogao da razumije šta se kod nje dešavalo u tom momentu i toj situaciji. I vjerujem da Ona jedva čeka da jedno od njih dvoje napravi prvi korak i da se počne makar tu nešto dešavati na bilo koji način. A to si ti meni među redovima rekla kad god sam baš tu malo porazgovarala. Ja sam rekla i zaista više neću ostavljati, videla sam te, otvoren prostor za neke takve komentare. Odmah u startu ću presjeći samim tim, zato što onda ljudi sebi daju za pravo da moje reči tumače kako oni žele, uz to ih nafilu, isprepliću i tako dalje. Tako da bit ću vrlo jasna, koncizna i uglavnom bez komentara kada su neke određene teme u pitanju, baš iz tog razloga što se ne tumače onako kako ja govorim, nego na 1001 način. Mislim da svako od nas da je želao nešto drugo, bio bi na tim drugim relacijama. Ali pošto ti pokušala da ne budeš na drugoj relaciji, kao da je copy-paste odnosa, razumiješ? Zapravo što je to tebi u tvojoj glavi i što ti u srcu osjećaš. Kao što on možda na neki način želi tog dječaka u sebi da otisne kroz tobom, kroz tu relaciju. Vjerovali, ne, ja vas dvoje gledam kao dva drugara, ja sam to nazvala kako sam nazvala, koji jednostavno, kada bi došlo do neke ozbiljnosti, sve ode u tri lijepe. Gigantsku mrkvu, jel to znači da se zaljubljamo? Ok, vama to odgovara, taj odnos lične prirode je stvarno... Šta, Filip? Evo da što ne nećeš odmah. Prošle godine je bila jedna učestnica. Ja sam ubijeđena u to, jer vaš odnos je tako započeo, a sada je to neka ozbiljna varijanta, čisto sumnjam da bi išlo to tim tokom. Jer Filip, kada je došlo do ozbiljne situacije... Irma, ti si danas rekla da je evidentno da Maja pati za Janjušem, a da neće preći samo zbog tog abortusa, ajde moram da pomenem. Tako je, tako je. I tekako se to vidi, Milene. Ona može šta hoće da priča, ja ti kažem, oni to ne vide, ja i ona popričam ovako malo usput. Ja vidim na njoj, ona kada ja tu spomenem situaciju za Janjuša, ona meni učuti. Meni je jasno ta njena čuta, jer sad kada bi mi rekla, ispalo bi, ja tebi potvrđujem sve to, potvrdit ću svima drugima, ovdje sve ovo što sam ja zamisla s ovom novom pričom u zaborav, tako da njena suština je totalno nešto drugo, baš sam joj ovim riječima rekla, suština tvoje ove cijele priče i svega ovog što ti radiš i svega što forsiraš je zapravo Janjuš. Ona je samo Milena ovako došla, pognula glavu ovdje, ovako sjedila, ja sam ovdje. Meni je ona stvarno draga djevojka i mislim da bi trebala malo da se oslobodi do toga, jer smatrala sam je iskrenom i ne znam zašto forsira sad ovaj odnos koji stvarno nema veze sa životom i nema veze sa onim što zapravo nju boli, što nju tišti. Da se ugase ove kamere, da nema ovih ljudi i tekako bi ona i Janjuš jedno drugom dokačala. Hvala ti, Irma. Pratit ćemo situaciju. Da čujemo Mimu. Da čujemo i da vidimo sljedeći video snimak. Odmah sada, tiše, molim vas.